Evo još jedan put dobar dan, pozdravljam sve skupa. Znači prije godinu dana donijeli ste prvu odluku o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog otpada i biorazgradivog otpada. U međuvremenu su se okolnosti promijenile, lagano se mijenjali i promijenile i evo sad donosite novu odluku. Tako da bi ja sad samo izmjene nekakve koje su u odnosu na prethodnu odluku naglasio, jer odluku ste vjerojatno pročitali, svi imate ispred sebe. Mijenja se davatelj javne usluge, više nije Čistoća Split, nego Zeleno i Modro d.o.o. Znači u odluci također mijenjaju se kategorije korisnika, sad ih imamo 3 glavne kategorije sa podkategorijama. Prvi su stalni stanovnici, drugi su povremeni stanovnici, treći su privrednici. Odluka opisuje i način postupanja sa različitim vrstama otpada, da sad ne govorim o svakoj posebno, i način obračun minimalne javne usluge sukladno članku 33 Zakona o održivom gospodarenju otpadom, koji kaže da je davatelj javne usluge dužan u cijenu minimalne javne usluge uključiti troškove poslovanja, tekućeg, troškove nabave i troškove održavanja opreme, što znači da ne smije poslovati ni sa profitom, a ne smije biti ni u gubitku. I cijena minimalne javne usluge se korigira jednom godišnje, ajmo reći. Minimalna javna usluga će se za razliku od prije obračunavati po broju osoba u domaćinstvu, za što smo i dali prijedloge na izjavama, a za poduzetništvo prema skupini korisnika, s tim da svakoj skupini različito prema koeficijentu opterećenja sustava. Za povremene korisnike obračunava se smanjeni koeficijent cijene minimalne javne usluge, dok se za iznajmljivače obračunava dodatni iznos minimalne javne usluge u 3 ljetna mjeseca u sezoni sukladno broju ležajeva. I mijenja se raspon i visina ugovornih kazni za pojedini prekršaj u ovoj odredbi. U planu nam je uspostaviti potpunu elektronsku evidenciju odvoza otpada, podijeliti kante po obračunskim mjestima, tamo gdje ne mogu ići kante, gdje ne možemo pristupiti vozilima kantama, ići ćemo sa zajedničkim podzemnim i polupodzemnim spremnicima. Korisnicima se bez naknade pruža usluga skupljanja reciklabilnog otpada, otpadnog papira, metala, stakla, tekstila, glomaznog otpada. I do uspostave potpune elektronske evidencije preuzimanja obračunavat će se preuzimanje 2 puta tjedno, iako realno prikupljat će se 3 do 7 puta tjedno, ovisno o ulici. Zahvaljujemo direktoru društva, a evo sad otvaram raspravu. Gospodin Matko. Poštovani kolege, meni evo još jedan put želim izraziti zadovoljstvo što se grad počinje malo ozbiljnije baviti problemom otpada u gradu. Volio bi da oni koji su izrađivali ovu odluku u pravnom smislu se isto tako trude kao i neke stručne službe u gradu. Pa bi, ako nije problem, ja zamolio predsjednika gradskog vijeća, vi imate ovaj dokument isto u odluku koju usvajamo, ako možete otvoriti stranicu 38 i članak 101, sigurno ste vi gradonačelnik pročitali ove materijale, pa ako možete samo taj članak 101 pročitati svim vijećnicima da čujete. Čujte, ja nisam pravnik, ali imao sam nekih problema. Nisam pravnik i teško da se, ali evo, pokušat ću. Doduše, evo, moram priznati, čitao sam haiku, pa mi je malo lakše što se toga tiče. Kaže, ovako glasi članak 101. Do ispunjavanja uvjeta u smislu opreme i građevina, ova odluka primjenjuje se na način objašnjen ovom odlukom, odnosno za one odredbe za koje nije navedeno postupanje, davatelj usluge će putem pisanih obavijesti korisnike usluge obavijestiti o početku primjene istih. Ako neko od vijećnika ili njih je išta razumio iz ovoga, ja bi molio da mi to razjasni. Znači, ja nisam pravnik, ali stvarno nešto, ne znam uopće kako bi to nazvao. Znači, kako možemo kolege iz našeg kluba koji su ovo detaljnije, koji su pravnici proučavali, imaju druge primjedbe, ali evo ja sam se morao osvrnuti na ovo, pošto
osoba koja je sastavljala ovo bili je ili vijećnike smatra budalama ili također i gradonačelnika i sve stručne službe. Ne mislim tu na mladog direktora, nego vjerojatno neko ko je ovaj dokument izrađivao. Zato šta, evo još jedan put, ako možete vi predsjedniče pročitati svim vijećnicima, ako se vi slažete sa tim što ovdje piše, onda se slažem i ja. Ali molim vas prije toga mi to rastumačite. Eto, hvala lijepo. Znači do ispunjenja uvjeta u smislu opreme i građevina primjenjivat će se odredbe iz ove odluke, a ukoliko nisu propisane u ovoj odluci, davatelj usluga, odnosno zeleno i modro, ćemo pismeno obavijestiti korisnika o početku primjene nekog uvjeta koji nije... Između vaše obavijesti i... Koje obavijesti? Eto. Više je 23 straka. Ono što nije objašnjeno do ispunjenja uvjeta, do ispunjavanja uvjeta u smislu opreme i građevina. Opreme i građevina su elektronska evidencija, reciklažno dvorište, kompostana, sortirnica i bilo šta drugo. Ova odluka se primjenjuje na način na koji je objašnjeno. A za one odredbe koje nije navedeno postupanje davatelj usluge, to je zeleno i modro, će putem pisanih obavijesti obavijestiti korisnike o istima. Ako nešto nije navedeno u ovoj odluci. Ja ne znam šta nije jasno. Moramo se smijati, a direktor vam je objasnio i svima nama, ali evo, ako postoje ne možemo uvijek raspraviti. Interes da napravimo najbolju odluku, jer molim vas, gospodin Ljubin se javio, pa što... Ja sam se javio drugi, ali ja se ispričavam ako nisam vidio, ali se gospodin javio u sekretu. Ovu namjeru pozdravljam, rekao bi svašta, možda bolje i ništa, nego samo jedno pitanje, vodi li ovo u konačnici ka povećanju računa? Mene samo to zanima, sad trenutno. Znači, zakonodavac nam određuje da cijena minimalne javne usluge mora biti, znači, pokriće svih troškova pružatelja javne usluge. To je, znači, fiksni dio. Varijabilni dio nam se određuje cijenom deponiranja na Karepovcu. Bar za iznos deponiranja na Karepovcu. Zahvaljujemo na odgovoru gospodinu Đakoviću se javio. Meni i dalje nije jasno što se htjelo reći sa ovim člankom 101. Mislim, problem je čim neko posebno treba dolaziti i objašnjavati šta nešto znači, jer ja ovako nešto nisam vidio nikada. Mislim da smo svi ovdje prošli dovoljno gradskih odluka i pročitali ih i da znamo kako uglavnom te odluke završavaju. Odluka stupa na snagu tada i tada, eventualno neke prijelazne završne odredbe, ta odredba se neće primjenjivati do tada i tada, nego od tada i tada. Ovdje neko primjenjuje se na način objašnjen ovom odlukom. Ja ne znam uopće da odluke nešto objašnjavaju, odluke propisuju, objašnjava se u obrazloženju, ovo mi je suludo. Druga stvar, ovo kako ste vi objasnili, iako ja to ne čitam ovdje, niste ovdje naveli ni koje uvjete, ni koji opreme, ni koji građevina, ali ok, ako ste vi sad to usmeno objasnili i ako to stoji, ako je to htjesnik htio reći, znači da ćete vi sami određivati način korištenja usluge. Jer koliko je svima jasno, ti uvjeti koje ste vi sad govorili, to se neće ostvariti. Uvjeti zakonu o održivom gospodarenju otpadom, daleko smo mi od toga da ispunimo sve uvjete. Znači da ćete vi svojevoljno, arbitrarno, kako god želite, obavljati uslugu, jer vas je gradsko vijeće to sada ovlastilo. Mislim da je ova odredba prva stvar apsolutno nezakonita, jer ne može se vama dati, mogli smo onda odmah napisati odluku. Nismo trebali trošiti ovdje papir, mogli smo onda napisati odluku da će zeleno i modro pružati uslugu na način na koji sam odredi dok se ne ostvare uvjeti. To nema smisla nikako. Druga stvar, ovo očito, mislim, iz gradske uprave znaju doći odluke i dobre i loše, ali ovo, sudeći po cijelom izričaju, ovo nije izašlo iz radinosti gradske uprave. To je svakome koje pročita 5 gradskih odluka i pročita, evo to je vidio da nema veze jedno s drugim. Ja sam uvjeren da ova odluka nije prošla službe grada, kao što te odluke obično prolaze, pa me onda samo zanima, evo da mi kažete ko je sastavljao ovaj nacrt odluke. Je li to rađeno u gradu? Je li to radio zeleno i modro? Ja bi eto čisto
volio bih imati priliku upoznati tu osobu, jer ovo je druga stvar. Ovdje u obrazloženju prijedloga odluke piše da bi se ona trebala primjenjivati od 1. veljače, a kaže da je savjetovanje sa zainteresiranom javnošću o nacrtu prijedloga odluke održano između 24. prosinca 18. i 7. siječnja 2019. Ja ako od nekoga tražim savjet, onda obično nastojim dobiti taj savjet od nekoga. Ako tražim neko savjetovanje, to se ne traži bez veze. Traže se da se u konačnici dobije najcjelovitiji, najbolji mogući prijedlog. Vi ste tražili savjete između Badnjaka i Dan iza 3 kralja. Znači, savjete niste htjeli dobiti. To je druga stvar. Ja mislim da sa onom odlukom koju imamo sada, mislim da je s njom sve u redu, da se mogla izmijeniti u nekoliko odredaba, ovo što ste rekli da ste korisnika podijelili u 3 kategorije ili slično, jer ova odluka po meni i dalje nema veze s mozgom. Evo pogledajte sad članak 10. Piše javna usluga iz članka 7 stavka 1 točke 15. Hoćete mi reći koja je to javna usluga? Članka 7 stavak 1 točka... Članak 7 stavak 1 točka 15. Te odredbe nema u odluci. Onda imate u sljedećem stavku iz članka 7 stavka 1 točka 49. Te odredbe nema u odluci. Odluka vam je puna takvih stvari. Onda ovdje dole odmah u stavku 2. što se tiče problematičnog otpada i posebnih vrsta otpada. Odakle vama dozvola da se bavite tim. Članak 10. Cijelo ne govorimo o članku 10. Druga stvar, ovom odlukom su propisane neke vaše obveze koje su, tako reći, a gotovo pa istovjetne onima propisanim zakonom. Osnovne obveze korisnika usluge, ovdje se ih vi naveli 16, ali općenito svode se na to da plate uslugu. Ja se čak usuđujem reći da nakon što donesemo ovu odluku, da niko od građana grada Kaštela nije dužan plaćati uslugu prikupljanja miješanog komunalnog otpada. Jer dok vi ne ispunite svoje odluke, zašto će građani ispunjavati svoje? Ovdje pišu vaše obveze. Pišu vaše obveze. A vi ih nećete ispunjavati, to svi znamo. Ne moramo biti puno pametni da pogledamo koje su mogućnosti grada i šta piše u zakonu. Znači, to nećete moći ispunjavati. Ovdje vi to propisujete, sve ste vi to propisali da bude u skladu sa zakonom i onda ova zadnja odredba, kako je vi tumačite, ja koja tako ne tumačim, to sve ćemo pustiti sa strane dok se ne steknu uvjeti. Znači, još 10 godina vi možete pružati uslugu kako god vas je volja, nezakonito. I zašto bi to građani plaćali? Sve dok usluga nije pružena kako zakon propisuje. Zakon to ne propisuje bez veze. Propisuje radi samih građana. Ne da bi vama otežao posao ili da bi vama bilo to sve skupa mučnije, nego radi građana, radi zdravlja, zaštite okoliša. Ne znam kad ste mislili osigurati ove spremnike, vrećice, ostalo. Druga stvar, volumen spremnika vam se ne slaže ovdje i u ostatku odluke. Mislim, odluka je dno dna. Dno dna. Ovako nešto još na gradskom vijeću nije bilo i to mi je dokaz. Uvjeren sam da nije u gradu ni pisan. Pa evo, prvo pitanje je tko je pisao? A ovo ostalo, jel? Eto, očitujte se na ovo što sam vam pitao, ostalo pitanja, ali ovu odluku, mislim, nema smisla uopće raspravljati o nomotehnici u njoj, o sadržaju se može raspravljati. Ja mislim, prva stvar da Zeleno i Modro uopće još nije spremno za početi obavljati ovu uslugu. Ne znam zašto to forsirate, da mora biti 1. veljače. Ne znam zašto si niste uzeli još vremena i stekli sve uvjete i da smo onda išli na ovo. Nego ovako potpuno nezakonito i dodjeljujemo to Zeleno i Modro i potpuno nezakonitu odluku ovdje donosimo. Da niste mogli sačekati još koji mjesec pripremiti teren i to odraditi kako treba. Ovo je dno dna. Kažem da je odluku izradila konzultantska tvrtka u gospodarenju otpadom, možete uguglati svi skupa Eko Adria iz Pule, i nije istina da Zeleno i Modro nije spremno obavljati javnu uslugu. Nadležno ministarstvo koje izdaje dozvole i vodio očevidnike sve vezane za gospodarenje otpadom, Zeleno i Modro nije upisano niti u jedan očevidnik. Vi ste kupili kamione, platili ste ih, iznajmili ste kamione za 1 000 000 kuna godišnje
Znači da najam jednog kamiona plaćate 1150 kuna dnevno po 1.250.000 kuna dijeljeno 12 mjeseci, dijeljeno 30 dana, dijeljeno 3 kamiona. To vam je 1150 kuna. Nemate niti jednu dozvolu koju biste trebali imati. Osnovnu stvar, vi niste upisani u očevidnik prijevoznika. Znači nitko vam nije došao, pogledao vaše kamione. Vi ste apsolutno nespremni u ovo krenuli. Apsolutno nespremni. I ja očekujem da će ovo sa Zeleno i Modro, da će se dogoditi jedan veliki fijasko kakav se u gradu nije dogodio već dugo. Druga stvar, vi u svom pozivu kojeg ste poslali, a ono koji sam rekao kako ste radili s osobnim podacima, govorite da će privremeno, jedno vrijeme, će čistoća biti ispomoć u prikupljanju otpada. Pa onda plaćat ćete vamo najam kamiona, jer od 2. mjeseca više računi čistoće ne dolaze. Vi sada prikupljate otpad na području grada Kaštela i vi šaljete račune. Znači, koliko ćete vi plaćati čistoći tu ispomoć? Čistoći ćete dobavljaču kamiona ćete plaćati, koliko ćete plaćati? Ja ne znam kolika bi cijena vaše usluge trebala biti da vi radite u plusu. Na način na koji ste postavili stvari. Ono što je postavljeno na krivim temeljima, od toga neće biti ništa. Ja vam govorim ozbiljno, najdobronamjerniji savjet, odustanite od ovoga, pripremite teren i onda idite spremni u tu priču. Jer ovo, da vi nastavite samo raditi ovo što je do sada radila čistoća i da vam troškovi budu višestruko puta veći nego njima, to vam nema smisla. Propašće, cijeli projekt će propasti. Dakle, evo niz godina bili smo nezadovoljni sa prikupljanjem otpada od strane tvrtke Čistoća. Zadnjih 2 godine smo stalno pričali ovu priču da će naša tvrtka Zeleno i Modro preuzeti prikupljanje otpada. Ok, bilo je tu i nekakvih prijedloga od strane nekih drugih firmi, međutim tu se nismo mogli usuglasiti oko većinskog vlasništva. Koliko sam uspio iščitati iz zakona, zakon nalaže da je jedinica lokalne samouprave većinski vlasnik i da to moramo ispoštovati. Dakle, odlučili smo se na ovu priču. Istina je, na početku smo ove priče, svjestan sam da sve ono što ide novo, sve što je iz početka, da će imati određene probleme, ali sam isto tako uvjeren i sigurno da ću inzistirati na tome da grad bude što čišći. Svjedoci smo svi zadnjih niza godina koliko smo imali prije svega problema sa čistoćom, nedovoljnim prikupljanjem otpada sa njihove strane, pustih ilegalnih deponija na području grada Kaštela. Dakle, svjestan sam svih tih problema i znam da idemo se s time boriti. Ali mislim da kad je nešto ipak, mogu reći, pod našom kontrolom, da ćemo ipak biti puno bolji i puno efikasniji. Jasno je da tvrtka Zeleno i Modro sada praktički kreće istim principom kojim je radila i Čistoća, ali mislim isto tako da u narednih par mjeseci će se događati nove situacije koje su i predviđene. Dakle, od podjele kante na kućne adrese, od podzemnih spremnika, pomalo će se ovi postojeći kontejneri što se nalaze na javnim površinama povlačiti i da ćemo malo pomalo uvesti reda. Normalno, ništa ne možemo napraviti priko noći. Čeka nas težak posao, ali doista osobno ću i ja biti u tome ustrajan. I gledajte, ako ćemo paničariti da je, evo, kako kaže kolega Đaković, ovo promašaj, a onda nećemo nikad krenuti naprijed sami s nekim stvarima. Tako da ja bi osobno, kao što sam rekao na početku, evo, i vi ste jedni od tih koji niste bili zadovoljni sa čistoćom, ajmo sada uzeti stvar u svoje ruke i idemo rješavati. Gospodin gradonačelnik je na početku današnje sjednice najavio da se radi sve korak po korak. Ja se apsolutno s tim slažem i to je to, samo što ne možete napraviti prvo prvi, pa treći, pa drugi korak. Napravite prvo prvi, pa drugi, pa treći. Preuzimanje poslova čistoće bi bio neki treći korak i velik zalogaj za jedno poduzeće za koje se znamo dugo vremena razmatralo o tome da li da ono ostane ili da ne ostane. Ono što je prvo gradonačelnik trebao napraviti prije ovoga, a to je odrediti se da li će sve poslove komunalne u gradu dodijeliti poduzeću ili vlastitom pogonu. U tom slučaju bi
poduzeće Zeleno i Modro trebalo preuzeti prije same raskidanja ugovora sa Čistoćom i sve, ingerenciju nad vlastitim pogonom, preuzeti sve djelatnike i to poduzeće kad stane na noge, kada bude imalo i više kapitala, i više ljudi, i više djelatnosti, tada bi trebalo napraviti taj treći korak i preuzeti posao prikupljanja otpada od Čistoće, jer ja se sjećam još prije da kad smo god mi htjeli otkazati i promet, ako znate, mi smo uvijek bili ucjenjivani od strane Čistoće, jer mi nismo imali gdje deponirati naše smeće. Znam da je svojevremeno bila jedna čak analiza da kad bi svim našim građanima dali besplatan javni prijevoz, koliko smo novaca ulagali u promet, znači kad bi dali privatnicima da autobusima besplatno provoze građane Kaštela, da bi više novaca uštedili nego ono koliko smo davali prometu tada u to vrijeme. Tako da nas Čistoća ne bi ucjenjivala i da na kraju ne bi ovo stvarno bio jedan neuspjeli pokušaj kojega niko ne priželjkuje, niko ne navije za njega, ja bih volio da gradonačelnik ovdje javno kaže želimo ići tim i tim putem, da li je to kroz poduzeće Zeleno i Modro ili kroz vlastiti pogon i nakon toga krenuti prvi, pa drugi, pa treći korak, a ne prvi, pa treći, pa drugi. Eto, hvala lijepo. Jedan dodatak sam zaboravio. Dakle, potpisan je ugovor između grada, odnosno između tvrtke Zeleno Modro i Čistoće, a također je od strane gradonačelnika Splita dato odobrenje za korištenje Karepovca da ne bi bilo upitnika. I da, i upis u očevidnik, jučer smo dobili to, tako samo da. Poštovana gospodo, imate toliko slobodnog vremena za sve te članke iščitati, ja nisam manje više ništa razumija, ali ja sam ipak prvi smetlar ovoga grada. Matko, se slažeš? Jer, pomalo, ko je osnova Zeleno i Modro, ja sam bio gradonačelnik, ja sam prvi smetlar grada, samo bi ja želio da to profunkcionira. Ne bi sad se vraćao na parametar C6 ili šta ja znam. Želim vam sad gradonačelniče, javno vam sad svima recite. Znači, ono što mene su spriječili da to radimo, i onda je to bilo i po medijima, grad Kaštela je imao ugovor sa gradom Splitom kojem je povjerio ono što sada preuzima Zeleno i Modro. Da ili ne? Znači, grad Kaštela je imao ugovor sa gradom Splitom da njegova komunalna tvrtka obavlja prikupljanje otpada. Točno, to je tako. Znači, to grad Split nije htio. Koliko sam se razumio, javno kažete, grad Split je potpisao sa gradom Kaštela da se više to. Grad Kaštela više nema ugovor sa gradom Splitom da povjerava njihovoj komunalnoj tvrtci, nego će grad Kaštela dati svojoj komunalnoj tvrtci da prikuplja komunalni mješoviti otpad. Je li točno? Evo to sada javno jedan puta to riješimo. To je problem svih problema. Ako ni mi nismo sposobni zamijeniti Čistoću, onda se možemo baciti u more svi. Prema tome, trenutno, koliko sam razumio, u ovoj prvoj fazi, koja mora biti stvarno što kraća, možemo zamijeniti Čistoću. Mislim da je to prvi preduvjet da uopće pričamo o gospodarenju otpadom, da gradska tvrtka odgovara za svoje smeće. Ili će biti đubar ako nastavimo kao Čistoća. Kao što je Matko rekao, isto je bilo i sa prometom, isto je bilo sa školstvom. Znači, svaki put kad je za vrijeme mandata mog grad htio nešto preuzeti na sebe, umjesto da je grad Split rekao, hvala majci Božjoj da nas skinu ovoga pokore, uvijek je bilo sprečavano. Dobro, sad hvala Bogu, to je prošlo. Znači, imamo zakonsku osnovu za ovo. To je sada čisto. Ono što ja sad, mladi direktore komunalnog Zelenog i Modrog, lipo mi zvuči, makar me svaki put ovaj bonacin, svaki put kad dođe na gradsko vijeće, čeka me globa Zeleno i Modro za parking. Onda meni puno srcano Zeleno i Modro. Globa za parking. Ono što vam daje savjet, ne bi vam sad solio pamet, daje vam čisto savjet. U jednom dokumentu, naćete ga u gradu, u arhivi, u to vrijeme grad Kaštela je, kad je tražio od grada Splita da napravimo novu situaciju, su nam rekli nećete možda dolaziti na Karepovac. A mi smo u zahtjevu rekli uvjet zašto to tražimo. U prvih godinu dana minimalno 30% manje ćemo donositi nego šta sad ide. Znači imate zadatak, vi morate do kraja ove godine minimalno, evo sad pri svima, 30% manje. Zašto govorim? Zato što je gospodin Jurnin pitao za cijenu. 58%. Ako to ne napravite, onda će ljudima biti skuplji. Prema tome, šta smo napravili, ako će biti isto i bit će jednako ili skuplje, onda za ništa ste. Prema tome, evo sada javno dobijete zadatak. Minimalno 30% do kraja godine. Iza toga morate doći na 58%.
Razumijete? Zašto vam to kažem? Ja kao prvi smetlar ovdje, kažem vam lipo, uzmite skinite sve kante s ulica. Sve kante, sva reciklažna dvorišta, sve zelene, plave, kafene, otoke, ukinite. Podilite ljudima kante kao što je bilo prije 50 godina. Vi se ne sjećate, ja sam da bi ja momčić. Prije 50 godina su svaki imali svoju kantu. Sad je došlo da morate dati 3 kante. Prema tome, podilite ljudima kante, grad će biti čist, imat ćete manje na Karepovcu. Nažalost, stvorila se Lećevica, pretpostavljam kako sada će to biti isto što je Karepovac pa će se gore dijeliti. Nećete nikad uspjeti ako vam, koliko ima domaćinstva, 10.000 domaćinstva ovog grada, ne bude svaki kuća reciklažno dvorište u kojem se mora odvojiti bio otpad, papir, plastika i boce. Nema ništa lakše od toga i to se svakom isplati. Nagradite ljude koji to rade da plaćaju upo manje cijene. Prema tome, to je vaš zadatak. Pustimo sad parametre. To je vaš zadatak, dajemo vam rok. Do kraja godine 30. Slijedio je gradonačelnik tu priču jer je on u boljem položaju stranačkom, da je to moga, meni to nisu dali. Znači da to možemo po zakonu raditi, a vama je sada kao menadžmentu da to napravite. I odgovarate ovom gradskom vijeću, vijećnicima da smanjite, da se ne povećava cijena i da grad bude čist. To uvijek. Nećete uspjeti ako ne maknite čas sve s ulica. Uvijek će neko bacat, pravi se pametan i baca na tuđe. Ali u vaš vrtal, u Đaković vrtal, u moj vrtal neće niko bacati. Imat ćemo svak svoje kante. To je preduvjet, tako radi Čakovec, tako radi Prelog, tako radu, da sad ne spominjem ovo kako se vanka radi. To je preduvjet, tako radi Krk. Znači mora svaki ima svoje kante. Nema, drugo je sve parametar C6, bla bla, možemo govoriti 3 godine. I svađa se. Interes mi je kao građaninu da bude čisto, imate zadatak, ovo je politički dovedeno da se zakonski može, a vi ste odgovorni da to upravljate i da se to dogodi. A onda ne moramo sada, jeste prvo bukli jaketu ili majicu, šta govori Đaković, imate do kraja godine ovo napraviti. Ako ne napravite, odgovoran je gradonačelnik. Ovo je jako kliski teren. I slažem se sa dijelom izlaganja kolega iz SDP-a. Materijal nije dobro napravljen. Nije dobro, mislim malo reći, nije dobro napravljen. Ja se cijelo vrijeme sad mislim kako glasat. Želim ovome dati šansu. Jer namjera je dobra, ja sam rekao, pozdravljam namjeru, ovo je trebalo se baciti, pa davno se trebalo baciti, evo gospodin Brke, hvale vrijedno se to bacija, pa su mu klipove bacali po kola non stop. Treba početi i ja ću u duhu toga vjerojatno i digniti ruku za, mada nije dobar. Poanta cirkularne ekonomije, znači kružne ekonomije je pojeftinjenje, odvojeno prikupljanje otpada i u konačnici pojeftinjenje. Znači onaj ko se drži pravila, ko odvojeno odvaja otpad, taj dobiva jeftinije račune, ko se krši, ko se ne pridržava, on dobija skuplje račune, kazne i tako dalje. Mislim, prema tome bi to trebalo voditi. I u tome vodite računa, ja ću glasa za jer želim dati ovome šansu. Nešto smo i bili pričali gore na sastanku i bilo bi sad možda i licemjerno da idem protiv, tako da povedite malo računa i neke stvari. Evo ja sam baš gledao neki dan, bio je primjer kod nas u Sućurcu, došli su kupiti smeće, ovi šta kupe, pa imate tamo znači smeće za papir, kontejner, pa su onda oni praznili, valjda je da ostave, da naprave mjesta, pa su praznili kontejner od papira, pa su ga bacali oni sami u smeće da malo isprazne, da ostave mjesta. Mislim, tako tu treba puno posla, puno reda, puno edukacije, puno sankcioniranja i puno olakšica. Evo sad još jedno pitanje koje bi građane moglo najviše zanimati, a to je kad ćete objaviti cjenik usluga i šta onaj koji je do sada plaćao recimo odvoz smeća 50 kuna, šta od 1. veljače, ako su okolnosti ostale iste, šta može očekivati? Cjenik ćemo nakon eventualnog usvajanja ove odluke dati gradonačelniku na usvajanje, isto sukladno odluci, i nakon toga ćemo ga objaviti i na stranicama tvrtke Zeleno i Modro i na stranicama grada.
projekcija koliko će biti, ko sad plaća 50, koliko će plaćati u buduće? Valjda imate projekciju budući da ste i naručili i zaposlili i tako dalje? Pa imamo projekciju, cijena će poskupiti, znači minimalno za deponiranje, za iznos deponiranja na Karepovcu. A sad ovisi sve pojedinačno jer je drugačiji obračun. Čistoća imala jednaku cijenu minimalne javne usluge za sve korisnike bez obzira na broj članova, broj površine prostora i tako to. Mi imamo sad cijenu minimalne javne usluge po članu kućanstva. Što mislim da je realnije. Koliko će plaćati jedno kućanstvo od 4 člana? Varijabilni dio ide na volumen, odnosno na kile ili na volumen. Na litru. Prvo veljače kućanstvo od 4 osobe koliko će plaćati toliko smeća? A ne mogu to sve reći. Ne znam to. Ne znam to. Valjda je rađena neka projekcija ako ste nabavili svu opremu, pa znate koliko ćete naplaćivati uslugu? Ne mogu sad govoriti o egzaktnim brojkama, ali bit će objavljeno. Skuplje, 55, 60, 100, 120. Čega? Po 100 ili kuna? Kuna? Koliko? Ovisno o broju članova, nije svima isto. Makar je 4 člana, prosječno kućanstvo, recimo 4 člana. Samo malo, prosječno kućanstvo je 3 člana i njima će cijena minimalne javne usluge biti negdje oko 30-45 kuna. Evo, ovom temom se bavim već zadnje 2 godine i gradonačelnik i njegovi zamjenici su upoznati sa jednom renomiranom svjetskom tvrtkom koja je do sada mogla raditi u Kaštelima i već bi kontejneri bili uklonjeni sa ceste i imali bi definitivno možda najčistiji grad ovdje u Hrvatskoj, a grad ne bi koštalo niti kune. Bojim se da ova tvrtka Zeleno i Modro sa sadašnjim rukovodstvom i sa planiranim brojem zaposlenih će u ovih 4-5 godina dovesti grad u gubitak i porezne obveznici će to platiti po mojim nekim proračunima nekih 40 do 50 milijuna kuna ako žele napraviti sve kako treba. Znači imali smo priliku, politika grada je takva da će krenuti sam, sve u redu, ali samo se pitam kada dođu računi na naplatu koga ćemo javno prozivati tu, da li će to biti direktor Zeleno i Modro, da li gradonačelnik. Jer sada po ovoj odluci ovdje Zeleno i Modro ne kontrolira niko. Nije mi jasno ko će kontrolirati rad Zeleno i Modro. Evo, prvi korak koji ste napravili je bio plan gospodarenja otpadom. Totalne nebuloze. Sad pišete ovu odluku koju uopće nije usklađen s tim planom. Ja sam krenuo isto po člancima, jedan po jedan, gledati, odustao sam jer ima puno grešaka. Samo ovaj zadnji famozni članak 101 razumijem. Mogu ja pojasniti šta se htjelo reći s onom odlukom. Zeleno i Modro nema nikakvu opremu, ali dok ne nabavi opremu, građani snađite se. To ste vi sami člankom rekli. A odredbe za koje ne znamo koje će trebati biti, to ćemo vas obavijestiti na web stranicama. Eto, znači ovu odluku ko da ne donosimo, kad smo uspod ko da ne domišljamo? Samo moment. Znači, niti jedan razlog nema da trenutni odvoz smeća poskupi, odnosno otpada. Još uvijek su kontejneri na cesti. Dok se kontejneri ne otklone, dok ne budu građani imali 3, 4 ili 5 kanti ispred svojih domaćinstava ili zajedničke spremnike za zgrade, niti jedan razlog nema. Jer i dalje čistoća će, odnosno više i ne znam ko će vršiti uslugu, da li će to biti Zeleno, Modro, čistoća, vlastiti pogon, ovo iz ove odluke nije jasno. Hoće li Zeleno i Modro samo jednim dijelom Kaštela upravljati, odnosno odvoziti otpad, ili će to biti u suradnji sa čistoćom i sa vlastitim pogonom. Ja vidim vlastiti pogon traži 4 ili 6 vozača uskoro. Evo, prva vaša odluka je bila da nabavite najam vozila. 1 i nešto tisuća kuna. Pa svako vozilo ste mogli kupiti za polovno od 7-8 godina staro za 40.000 eura. Uostalo ne možete pokriti sva Kaštela s jednim velikim kamionom i sa 2 mala. I svega ovoga što smo danas čuli od kolega vijećnika i svih dokumenata koje ste nam do sada dostavili, ja vidim da ovo nema smisla i da to sve vodi u propast. Jedna stvar, najbitnija,
Znači cijena odvoza otpada ovisit će o tome da li grad ima spremnu kompostirnicu ili sortirnicu. Vi to uopće ovdje ne spominjete. Znači praksa zapadnih razvijenih zemalja je čak 30% otpada da završi neselektivno i građani to plaćaju. A imaju sortirnice, imaju reciklažna dvorišta. Mi nemamo niti to. Kompostanu se planira, ima 15 godina se planira kompostana, niti lipe se nije uložilo u to. Znači građani neće imati mogućnost odvajati otpad i deponirati na odgovarajuća mjesta. A cijene će ići u nebo. Samo primjer, evo, Varaždina i Rijeke, cijena deponiranja je 1000 kuna kad su napravili centar za gospodarenje otpadom. Sada je trenutno oko 200 kuna. Kad dođe Lećevica isto će biti oko 1000 kuna. Znači sada grad plaća koliko? Otprilike 4 milijuna kuna za deponiranje. Morat će platiti 18 milijuna kuna kad Lećevica proradi. A vi za to nećete odgovarati. Što ljudi neće moći razvrstati. Evo, trenutno ovu godinu 58% po zakonskoj obvezi moraju razvrstavati. A mi nemamo niti označene kontejnere, odnosno kante za zeleno i modro, što je zakonska obveza. A kamoli nešto drugo. Evo, hvala. Gospodine Plečaš, evo, moram opet spomenuti, je uistinu, vi ste ovdje nudili svjetsku firmu, ali ja sam malo prije naglasio, nama zakon ne da oni budu većinski vlasnik. A firma na to nije pristala i vi jako dobro to znate. Prema tome, mi smo... Ali samo malo. Ali okej, sada izružili smo ovdje zeleno i modro. Hoćemo se vratiti na čistoću? Ako je još gore, onda dajmo priliku zelenu i modru. Gospodin Berket je također evo spomenuo. Svjesni smo mi to, pa ne mislimo mi za 5 godina početi odvajati, nego za narednih 2 mjeseca. Normalno da se moramo baviti time, normalno da nas čeka velik posao. Ali okej, evo, ajmo povući točku, ostavimo sve čistoće i budemo mirni. A sami kažete još gore. Pa okej, gledajte, svjestan sam ja ovdje i svoje odgovornosti, svjestan je direktor svoje odgovornosti, ali imam hrabrosti i krećem u to. A ja sam imao repliku. Ne. Ma, već par puta imputirate kao ako nismo za zeleno i modro, onda smo za čistoću. Naravno da smo za zeleno i modro, ali da se posao odradi kako treba. Ne možemo pomoći zeleno i modrom da se ubije. Nećemo to raditi. Nećemo nikom pomagati da nešto odradi loše. Zato ćemo biti protiv ove odluke. Mi jesmo za to da imamo, doslovno da nemamo ni vlastiti pogon, da imamo samo jedno komunalno poduzeće koje će raditi sve komunalne usluge na području grada. Normalno, to bi, ja mislim, svaki grad to želi. Ali krenuti na ovaj način, ovo je diletantski, ništa drugo. Eto. Niste im dali priliku. Pa ništa, samo ću direktora pitati da mi kaže ovdje javno kada će kontejneri sa Kaštelanskih ulica nestati. Eto, samo to u vašoj da li uopće razmatrate o tom. Samo jedan primjer ovdje po ovoj odluci. Koliko ste neupućeni u neke stvari i ne znam imate li uopće ovlaštenje od ministarstva, vi kao odgovorna osoba, kao direktor. Vi ovdje navodite odvoz 3 puta i više tjedno. Praksa u razvijenim zemljama je 1 put tjedno. Jer ljudi odvajaju, otpada vrlo malo ima i baca se. Vi sa odvozom 3 do 6 puta tjedno cijena će ići ne 50 kuna za prosječnu obitelj, nego će ići 300-400 kuna kad Lećevica proradi. U odluci se ne navodi 3 puta tjedno, 4 puta tjedno, mislim da se u odluci navodi minimalno koliko se može. Trenutno čistoća vozi otpad, znači prazne kontejnere 3 puta, 6 puta, liti 7 puta tjedno. Mi ćemo to za početak, s obzirom na broj kontejnera na javnim površinama, a s obzirom na njihovu popunjenost, nažalost morati nastaviti prazniti tim intenzitetom, a to nećemo naplaćivati korisnicima. Korisnicima ćemo naplaćivati maksimalno 8 odvoza mjesečno, dok se ne uklone kante, odnosno spremnici sa javnih površina. To uvelike ovisi i o Fondu za zaštitu okoliša s kojim smo potpisali ugovor na 7000 kanti za papir i za plastiku. Ja želim da to bude čim prije.
Ne znam kad će točno biti. Za par mjeseci ćemo i za kamione natječaj da se raspiše sufinanciranje, ali za par mjeseci ja očekujem da ćemo ugrađivati i podzemne i polupodzemne spremnike na mjesta gdje ne može vozilo pristupiti kantama, odnosno spremnicima od 120-140 litara i podijeliti kante po kućanstvima, po dvorištima gdje se s vozilom može doći. Drugim riječima, ne znate kad će kontejneri nestati sa ulica, ali znate da će cijena odvoza poskupiti. Ne znate zašto, građanima nećete naplaćivati, ali ćete kroz proračun grada uredno dobivati plaće i nabavljati opremu. Sam dobro razumijem. U vašoj projekciji zeleno i modro je 35 minimalno zaposlenih. Od toga ih je pola u kancelariji koje je gradsko vijeće odusvojilo. To mi je dovoljno objašnjenje da diletantski pristupate ovom problemu. Gospodin Borac Moram kazati, predsjedniče, zamjenici, gradonačelniče, zamjeniče, kolegice, novine, moram kazati ovo gospodinu, u stvari kolegi Berketu da je ljubav obostrana. A evo danas je puno toga obostrana. Puno toga je kazano, puno toga je je kazao i kolega Berket, što sam možda ja treba kazati, ali evo jednostavno se moram osvrnuti na ovo. Bilo bi licemjerno kad bi poslije svih ovih godina što se trudimo da grad Kaštela preuzme odvoz, odnosno kasnije izdvajanje otpada, bi bilo licemjerno da sad ovi ne pomognu na neki način. Gledajte, svako putovanje, kolege iz prvoga reda, počinje s prvim korakom. Možda je članak 101 jedan od tih koraka koje treba savladati. Mislim da ste tu previše zapeli oko toga. Puno toga smo ja sam u Zeleno i Modro, puno toga smo napravili već, puno smo naletili na puno problema, evo i dozvola se nije mogla dobiti bez vozila, vozila su stigla pa se dobila dozvola, puno toga je uvjetovano, puno toga se napravilo. I ja sam iskreno očekivao od vas da ćete dati podršku ovome, jer napokon da grad Kaštela preuzme brigu o svome otpadu. Nismo bili zadovoljni čistoćom. Mi u Zelenoj i Modru se moramo truditi da to bude puno bolje nego što je bilo do sada. Niko nije od nas zadovoljan. Hoćemo li uspjeti? Nećemo. Borit ćemo se da to napravimo kako treba. Gledajte, imamo, evo kod mene gori na stanici nema tjedna da ne osvane glomazni otpad. Jednostavno se iskrene kraj kontejnera glomazni otpad i šta? Bace i sad treba se komunalni pogon brinuti o tome kao što odvesti. Puno toga ima u gradu Kaštela gdje je nered. Mi se ovdje svi skupa kao vijećnici, kao gradska uprava moramo se boriti za red u gradu. I mi Zelenom Modrom smo spremni sudjelovati u tome na najveći mogući način. Vozila su spremna, sve je spremno, dozvolu imamo, sve smo napravili, kažem, puno koraka treba. Taj članak 101 je možda jedan od tih koraka koje treba napraviti, ali ih treba napraviti. Sad šta kaže gradonačelnik, hoćemo li reći ne ili da, ali ovo što vi sada radite, ovdje što rastižete dlaku na 8 dijelova, to je, mislim, ja sam očekivao podršku od vas. Da kažete, Matko, ja sam očekivao da vi kažete, nemojte se gledati. Ja sam očekivao da vi kažete to vam je dobro, to vam nije dobro, dajte napravite ovo, a ne na ovaj način da sve pokušajete razbiti. Nemojte to raditi. Dajte, pomognite, idemo svi zajedno u to. Ja jesam, Boga mi ja jesam. Evo tu sjedim, šutim, Berket me cijelo vrijeme proziva, a ja šutim cijelo vrijeme, ne znam zašto me proziva. Prema tome, ja očekujem od vas podršku, dajte, pomozite nam, pokažite nam ako nešto griješimo, pa ćemo popraviti. Kažem, putovanje počinje sa prvim korakom, mi smo napravili puno koraka, bilo je puno problema, sve smo te probleme riješili i u petak startamo sa odvozom smeća zajedno sa čistoćom, jer ne možemo sami odmah početi sve skupa raditi. Znači, idemo napraviti skupa s njima da se naučimo raditi, jer niko se nije naučen rodija. Znači, svi poslovi se moraju naučiti. Posao odvoza smeća nije neki tako jednostavan posao. Očekuje nas kroz ovu godinu, kroz fondove, kroz kupnja vozila, rekao sam malo prije. Očekuje nas jako puno poslova, odvajanje je jako velik posao. Ja sam tu unutra i mene boli glava od tih stvari svaki dan. Tako, mislim, zaista očekujem vašu pomoć u ovom sve. Hvala lijepo. Samo jedan detalj, vodimo računa da čistoća toliko ima obveza i problema u gradu Splitu
sa rješavanjem, organizacijom novog sustava prikupljanja otpada, da oni mole Boga doslovno da mi što prije počnemo, to je vama jasno. Nemamo mi više vremena ni čekati ništa, ako ima eventualno nedostataka, pa ćemo ih morati očito cili, ne cili i brže nego što smo mislili putem od strane. Izvodali, molim vas da pomalo idemo. Ja se ne bi ni javljao za riječ, ja samo da kolega Bonacin je, znači, kolega Bonacin, ja od prvog dana podržavam zeleno i modro. Šta vam je Bereket rekao, kad vi ste bili protiv zeleno i modro, ja sam bio za. Bio sam i sada za i bit ću buduće za. Samo ste me krivo jedne stvari shvatili. Što ja pitam i ponovo ću sad pitati gradonačelniče, idemo u tom smjeru da zeleno i modro sutra radi sve komunalne usluge. Hvala Bogu. Pa to je to, znači, a ne da imamo komunalni pogon koji radi jedno, zeleno i modro koji radi drugo i koncesionare kojima dajemo treće. I to je cijela moja kompletna rasprava išla u tom smjeru. Niko vam, gospodine Bonacin, ne daje veću podršku od mene osobno, a vjerujem i kluba vijećnika. Ono smo mi tražili da se radi samo po zakonu, da ne bude neki pravni haiku na dnevnom redu pa da mi ga tumači neko. Ja stvarno nisam mogao ono razumjeti, pa evo, većina vijećnika, mislim, dijeli moje mišljenje, ali evo, možda i kolege iz HDZ-a, doživite tu unutarnju renesansu, recite i vi vaše mišljenje o tom pitanju, neće vas niko od toga valjda napast ako kažete da je tu stvarno nešto nije bilo u redu, ićemo svi tim putem, neće niko podmetati klipove ni poduzeću, ni tome da bi sami prikupljamo otpad, ali šta bi se reklo kod nas, ne može svak biti šoto bandira, pa se još malo ćeš imati jedno, pa ćeš malo igrati drugo. Mi od početka, bar ja osobno mogu da sebe, podržavamo i trudimo se da zeleno i modro firma opstane, da preživi, možda je zahvaljujući nama i preživjela, i da obavlja te usluge. Eto, hvala lijepo. Gospodin Jurij ste bili radio. Dajmo nekakav konačan sud pa da idemo u ispostavljanje. Bit ću kratak. Ovo je malo nezgodno kad moraš paziti više šta nećeš reći nego šta ćeš reći. Nisam to tija prije pitat, pa samo jedno konkretno pitanje. Nisam tija, u par navrata sam to bija već postaja, pa se nisam tija ponavljati, ali mislim da bi to trebalo i zanima me na kraju krajeva. Šta je s kompostanom? Jer to je po meni bit svega. To je bit svega kad se govori o otpadu. Samo šta je s tim? Jer iz ovoga se ne može. Ovo ne bi dao nikad šta. Istina je da se odvojenim prikupljanjem i kompostiranjem biootpada smanjuje miješani komunalni otpad za nekih 40-45%. Troškovi rada same kompostane, kompostera, biostabilizatora ili ne znam na koju metodu ćemo se u konačnici odlučiti, je jako skupa. I idealno bi bilo kad bi se više jedinica lokalne samouprave, čak od Trogira do Omiša, odnosno više komunalnih poduzeća od Trogira do Omiša, ujedinilo u taj zajednički projekt i napravilo jednu zajedničku kompostanu za cijeli ovaj bazen. Sad da svako komunalno poduzeće ide u svoju kompostanu koja je jako skupa, mislim da to bi samo povećalo još dodatnu cijenu. Zoran, ja se ispričavam, ti mene nekad krivo razumiš, ja se malo našalim, ali ja se ispričavam kao me knjižam. Meni je, ovoliko mi je srce, kad ti kažeš ljubav je obostrana i pomozite nam, molim te, siti se mene na mjesto ovdje gdje sam sidio. Izađeš ti, pa izađe Mili, pa onda doktor. I zamislite sad vas trojica, vi ste neki bili tada u vijeću, zamislite da sam njima rekao, ljudi pomozite mi, imajte veliko srce, nemojte pljucat po meni. Ajde, drago mi. Niste mi to govorili. Ajde, a što ću govoriti, Bože moj? A što će govoriti? Ja ne vidim po faci. Pa zato on kaže, on dobro kaže njemu, ljudi pomozite nam, ali ne možete ovdje tražiti pomoć, ovdje se traži odgovornost. Ja ovo ne podržavam na način da evo ti radi šta hoćeš. Ovo je kondicional if. Oprosti, molim. Znači, direktore, mi vama dajemo za danas, moja nezavisna lista daje za, ali imate uvjeti. Nije ovo bezuvjetno, nije ovo bili papir bezuvjetno. Zato vam kažem, jako ste kiselu jabuku zagrizli. Što je pitao gospodin Jurlin, kada je pitao kompostani, nije kompostana toliko skupa. Ne znam ko vas je to uputio, nekakvi menadžeri i nekakve science fiction. Ja sam u prošlom mandatu molio o svom trošku da ćemo cijelo gradsko vijeće ići kompostanu u Grac. Znate koliko radi u kompostani u Gracu, koliko ko tamo radi? Kad sam došao tamo, ja kažem ko ovdje radi, a oni su mi rekli ovdje radi 40 milijardi bakterija.
I me razumijete, prema tome nemojte se, mi smo prostorni planski definirali gdje može biti kompostana kod aerodroma. Prema tome ne treba sada, nismo mi grad od 300.000 stanovnika, kompost najvažnije i jedini preduvjet uspjeha odvojenog kupljanja je kod kuće odvojiti biootpad. Sve je drugo za malu disu. Sve drugo imate malo i zato mu ovo nisam to znao prije dok ste drugi pričali, doznao sam jednu novu informaciju da će poskupiti za deponiranje. To je kao da mi sad poskupimo njima prolaz na aerodrom zato što nam zagađuju CO2 pa ćemo poskupiti prolaz do aerodroma jer je aerodrom baš na našem. To nije pošteno. To nije pošteno da nam oni poskupljuju za deponiranje. Ali kako je to uvjet bez kojega ne možete, napravite da ima ga manje. Ja vam kažem da ono kako danas radi čistoća, ono je biznis. Ono je najveći biznis koji se gomila na količinama. Njima je ja plaćan i privatno i kao pravna osoba. Znači samo je pitanje obujma. Samo je pitanje šta više obujma. Na tome to morate smanjiti. I onda će ići manje na Karepovac ili bilo gdje drugdje da bude. Ja vam zato kažem. I još jedan, znači to je uvjet. Gradonačelnič, ono što je Matko rekao. Uvjet je dugoročno. Ću ja sada 3 mjeseca, godinu dana, ali u razumnom razdoblju od minimalno godinu dana. Ne treba od građana naplaćivati račun za odvoženje mješovitog komunalnog otpada i mi iz proračuna plaćati vlastiti pogon za što ste vi odgovorni šta ko fali je čaga. Prema tome, pravi grad mora napraviti taj plan da komunalna gradska tvrtka u 100% vlasništvu grada bude jedna. Neće izgubiti ni čaka, niko neće izgubiti posao, ali on ima iskustva iz komunalnog pogona, to iskustvo će prenijeti u zeleni model. Prema tome, dugoročno isto dajte riječ da će se zeleni model vodi računa o svemu. Neke se dijelove mora koncesionira jer ne mora zeleni model biti za sve. Ali to se točno zna koliko košta i šta će raditi. Ali ovo da imamo 2 komunalna pogona, zeleno i modro i vlastiti pogon, mislim da je to bespredmetno govoriti, nego morate dati jednu čvrstu riječ nama vijećnicima, da će u razumnom razdoblju to biti jedno. I drugo, kažem vam, kad vam se odvoji ovaj bio otpad, drugo više ničeg nema. Nema, imate onaj mješoviti, meni dođe svaka 2 tjedna po kante mi odnese. Samo zato što je išao bio, a papir, plastika, boce, bile, kafene, mogu stati koće. Ako imaš mjesta, mogu ti 5 godina staviti. Još ćete mi reći, čuo sam, odvodi besplatno. Prema tome, cijela priča je da mi moramo biti smetljari doma. Neće niko riješiti. Ili paliti sve. A to mislim da neće se ovdje paliti. Prema tome, alternativa je ili paliti sve, ili odvajati bio otpad. Nema drugo. Evo, ja vam kažem, zato nemoj vama da podršku, jer sad daću vam podršku. Nije to nikakva podrška. To je uvjet. Mi ćemo glasati za. Mi smo zato da se vi dobijete šansu. A vi ćete nama vratiti to sa točnim zadacima koji ste ovdje javno preuzeli. Ok? Zahvaljujemo. I daj molim vas, evo, Neću puno. Da se ja malo osvrnem na ovu temu, da ne bi došlo ovdje, praktički sad se ovdje gradonačelniče pokušavaju neke teze okrenuti, pa prozivati naš klub kao SDP. Ja sam prvi ovdje zadnjih godinu dana u vijećničkim pitanjima sam uvijek postavljao pitanja ove prirode i ovog problema grada. I ako je iko bio za ovi projekt, onda smo to bili mi. Mi smo sami ovo gurali, potencirali i na svakom gradskom vijeću pitali u kojoj ovo fazi kako idete, ali onda s druge strane čujemo od kolege Bonacina, nisam kolega ni znao da ste vi sad u zelenom modru, ali nebitno, jel? Kolege Bonacina očekuje se pomoć, on traži da mu se da im se pomogne, znači imate očito i kadrovskih izazova, jel? Pa evo možda sad ne znam da li svi kolege znaju, kad je bio gospodin Berket gradonačelnik i kad je osnovao ovu firmu, ja sam bio predsjednik nadzornog odbora ove firme, pa ne znam, recimo gospodine Bonacin ili gospodine direktore, mogli ste vi mene doći pitati, ili mi može šikako pomoći, ja bi vrlo rado u svoje slobodno vrijeme možda pomogao, dao svoj doprinos u smislu ove pomoći koju gospodin kolega Bonacin govori. Ali tražite od nas. Jesu oni tad dobili? Da, bilo je pomoć. Ne, ja samo sad pokušavam, šta vi pokušavate tezu, vi sad prodajete tezu, dajte nam bezrezervnu i ništa nas ne propitivajte, dajte nam podršku.
Jer ispada da smo mi protiv ovoga projekta i protiv Zelenog modra. Ne, mi smo itekako za ovaj projekt, itekako za Zeleno i modro, ali da se radi o zakonu, o pravilima, o struci i po svemu. Baš zato da bi to Zeleno i modro imalo nekakvu budućnost i da bi svi građani ovoga grada imali korist od toga, jer ja vam garantiram ako se u startu krene gradonačelniče šlampavo, a po svemu ovome dosadašnje od ove odluke pa nadalje stanja pripremljenosti svega, krenit će se šlampavo i imat ćemo velikih problema. I ovdje treba jasno reći građanima ovoga grada da će njima računi za odvoz smeća poskupiti. To je rekao i direktor. Da, nije se, prije par vijeća se nije davalo do znanja da će računi se... Da će biti čišće, tako je, ali građani moraju sad biti svjesni da će usluga, kako je sad organizacijski to moguće i bar idući godinu dana, mi nećemo uspjeti doseći nivo čistoće, koliko god mi smatrali da je čistoća bila loša, a građani će plaćati skuplji odvoz smeća. Neovisno da li mi kući razvrstavali ili ne razvrstavali smeće. Molim vas. Ne, potrebno sam samo povlačiti ove replike, nešto... Čekaj, stani. Oni su izašli po 10 puta, ne smije izaći na repliku. Ja tražim da izađu. Tebe partija ne... Marija, ti si kada se vidiš, ne ja se samo ti bužu. Šta se se uvatio na? A nisam se uvatio. Evo, neka bude ja zadnji. Tako reći nemojte nikoga povući za jezik pa ćete biti rekli. Klubu Vijećnika zahvaljujem na podršci. Vas, hvala, uvjetovana, ali je podrška. Svaka čast, hvala na tome. Vas ne razumijem. Ja nisam tražio podršku, nisam tražio pomoć. Mi kadrovskih problema nemamo. Mi imamo problema koje rješajemo u hodu. Imamo i problema firma. Ne znam ko od vas ikad upućiva firmu jednu iz početka. Ne znam. Pretpostavljam da nije. I onda sigurno ne znate koji su problemi kad se firma upućuje. I sve to rješajemo. I u petak startamo. Ne znam zašto mislite da nećemo startati u petak sa odvozom otpada. I nisam tražio od vas milost. Neću da... Tražio sam... Ne. Sad sam shvatio da imamo podršku. Nego sam tražio, ako smo nešto, ako imate nekakve primjedbe, da budete konstruktivni. Jeste to čuli? Konstruktivni. Gotovo, ja sam zadnji. Prva konstruktivna. Hvala lijepo. Evo konkretna jedna, može biti konstruktivan prijedlog. Ne može biti, nikoga ne proziva ništa. Samo da... Ne. Samo da se zna od kad se primjenjuje ova odluka i u kojem obimu. Evo ovaj članak 101 da direktor definira ovo. Do tada i tada, vi ste rekli da dajete uvjetno, ok, neka do 1.5. rade šta hoće. Nek do 1.5. rade, neka ovo obavijeste korisnike kako će obavljati. Ali od 1.5. primjenjujete odluku cijelu. Jel možemo to staviti u odluku? Nego je ovo ovako, radit ćemo što nas je volja, a vi dajete kao uvjetnu podršku. Ako dajete veće uvjetno, ok. Definirajte, molim vas, evo ovo zadnje, samo da znamo do kad vam je rok. Čekamo spremnik od fonda.